Iz godine u godinu sve više žitelja Brodsko-posavske županije trbuhom za kruhom radi sezonske poslove. Iako to nije idealan scenarij, mnogima je to razlika između opstanka i socijalnog slučaja. Aktualne brojke govore sve. 1466 osoba s područja županije otišlo raditi sezonske poslove izvan naše županije i to je opet rast od 10,1% u odnosu na prvih 7 mjeseci prošle godine. I 22,8% je taj udio sezonskog zapošljavanja u ukupnom zapošljavanju u Hrvatskoj osoba s područja županije. Vjerujemo da će se ovaj trend kao i svake godine nastaviti i dalje će se osobe zapošljavati, bez obzira što je najveći val otišao početkom sezone. Neke osobe su završile sa školovanjem pa idu pronaći posao na more. Postoji poslodavci kojima se desi nekakva nezgoda da se radnik ozlijedi, da se poveća naglo obujam poslovanja što nije bilo planirano, pa traže dodatne radnike. Osim sezonskog rada u Hrvatskoj, sve veći broj onih kojima nije problem uputiti se van granica Lijepe naše i raditi u zemljama Europe, posebice Europskoj uniji. Za tu prigodu osmišljen je EURES portal gdje se može doći do svih važnih podataka. Svakako se stranke mogu informirati i ovdje kod nas. Imamo 4 EURES savjetnika kojima se mogu obratiti u Republici Hrvatskoj. Sve bitne informacije relevantne su na našoj stranici. Inače, osim putem tog direktnog portala postoji mogućnost i posredovanja da zavod naš direktno posreduje za neka slobodna radna mjesta u drugim državama. Evo, nedavno sam dobio i zaprimio 2 ponude, recimo fizioterapeuti u Austriji se traže, dosta su deficitarni, tako da postoji mogućnost da se naši fizioterapeuti prijave tamo i da konkuriraju za radna mjesta tamo. Imali smo i ponude za mesare u Irskoj, na primjer. I znači, očekujemo i nadamo se isto da će što dalje bude vrijeme, da će biti više takvih ponuda. Puno toga ovisi o poznavanju stranih jezika, pa tako i EURES još nije na hrvatskome, no to ne utječe na zanimanje naših ljudi koje je sve veće. Ono što sam ja primijetio kroz svoj rad, naravno da je interes porastao i sad kako je Europska unija i kako su ipak i neke stvari olakšane za odlazak tamo, da ljudi se sve više okreću i razmišljaju u tom smjeru, potražiti posao i sreću. Nema onih koji bi se upuštali u prognoze o tome kako će izgledati jesen kada se govori o radu van Hrvatske, no zasigurno je bolja perspektiva od one koju nudi tijekom tog doba godine uspavano priobalje.